te pokreće. Ako sve ima cijenu, neka sam siromah, nek sam tebi ne vidi, tamo neki momak koji cijeli svijet u svom ti srcu pravi. A ti vidiš na njemu, iznad glave dolar, taj nijednoj pre tebe nije bio dobar. Zlatni lanac i koji oko vrata stavi. Sa Big Zagreba. Look where is that? This one is antenna for the morning. Huh? Here is antenna. Yes.